Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas je Pepelnica, prvi dan nakon poklada, odnosno dan poslije pokladnog utorka. Taj je naziv najzastupljeniji u kajkavštini i u zapadnoj čakavštini, iako se pojavljuje i u drugim fonološkim inačicama. Naziv Pepelnica nastao je prema običaju posipanja pokornika pepelom. U jugoistočnoj čakavštini i u štokavštini najčešće se rabi ime čista srijeda. Opet u različitim fonološkim inačicama, pa može biti na primjer čista srida, čista srijeda i različite druge kombinacije. A to je ime opet nastalo po nekadašnjem običaju temeljitoga čišćenja posuđa kuhanim pepelom kako bi se uklonili svi tragovi masti. Odatle u zapadnoj Hercegovini u hrvatskim govorima poslovica čista srida očisti criva. S Pepelnicom počinje razdoblje korizme koje traje sve do Uskrsa. U hrvatskim govorima to razdoblje se najčešće i naziva korizma, opet u različitim fonološkim inačicama, a vrlo rijetko se rabi neka druga riječ i to najčešće u dijaspori. Tako pojedini Hrvati štokavci u Gradišću zovu korizmu post. Čak se onda vrlo često i noć koja je između pokladnog utorka i Pepelnice naziva postna noć. Taj naziv post rabe i čakavci u Novom Selu u Slovačkoj, ali oni pod slovačkim utjecajem. Karaševski pak Hrvati u Rumunjskoj nazivaju korizmu obično zapošćenje ili posti. Korizma traje 40 dana, što kazuje i sam naziv koji je latinskog podrijetla.